Poštovani gledatelji, dobrodošli u panoramu Zagrebačke županije. Danas smo u općinama Dubrava i Brckovljani. Ostanite s nama. 10. lipnja općina Dubrava svečano je proslavila svoj dan. Obilježavanje je započelo polaganjem vijenaca poginulim braniteljima, a uz općinsku delegaciju koju je predvodio načelnik Tomislav Okroša i predsjednica vijeća Kristina Gazec, polaganju su nazočili predstavnici braniteljskih udruga i predstavnici prijateljske općine Postira s otoka Brača. Uz blagdan župe održana je sveta misa, a potom je predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković svečano otvorio kulturni centar. Čestitam vodstvu općine, načelniku, predsjednici vijeća, svima vama koji ste sudjelovali u realizaciji ovog projekta, svima vama koji ćete koristiti ovaj objekt i želim vam puno uspjeha. Uz pozdravne riječi predsjednika sabora Gordana Jandrokovića i načelnika općine Tomislava Okrošu, kulturni centar blagoslovio je velečasni Mihilj Gojani, župnik župe Svete Margarete. Prije svega danas je dan općine, dan župe Svete Margarete i želim čestitati i načelniku i svim žiteljima ove općine taj veliki njihov blagdan. Isto tako drago mi je da sam kao predsjednik sabora došao ovdje jer su se ovdje održavali hrvatski sabori znameniti iz 1527. godine. Dakle, malo ljudi vjerojatno zna da je i ova općina bila jednom u povijesti domaćin održavanja Hrvatskog sabora, što je vrlo bitan dio njene tradicije i njenog identiteta. Važno nam je isto tako što danas otvaramo ovdje i kulturni centar, jedan važan projekt koji će koristiti žitelji općine Dubrava. Posebno me raduje podatak da ima sve više mladih u općini, djece, da raste njihov broj, što je u vrijeme demografskih podataka koji baš nam ne idu u prilog jako dobre vijesti, na tome čestitam i načelniku jer je vjerojatno razlog tome što je stvorio dobre uvjete za život naših ljudi. Posebno će dobro doći i ovaj veliki projekt vodovoda, 53 km koliko sam informiran, bit će novog vodovoda u cijelom ovom području. Dakle, stvaraju se uvjeti za dobar, kvalitetan život. Veliki dio tih sredstava dolazi iz europskih fondova i to je ono zašto smo i postali članicom Europske unije. Da unaprijedimo život naših građana, da živimo sigurnije i bolje. Vrijednost investicije je nešto više od 4 milijuna kuna. Većina sredstava su došla iz Europske unije, gdje zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske, resornim ministarstvima, jer smo zajednički postignutom sinergijom uspjeli realizirati ovaj prekrasni kulturni centar koji će biti na korist mnogobrojnih udruga, kako s područja naše općine, ali tako sa šireg vrbovečkog područja, jer mi smo jedna cjelina koju činimo svakodnevno kroz život. Ono što bih naglasio da je iznimno mi je drago što je predsjednik Hrvatskog sabora gospodin Jandroković i veliki prijatelj Dubrave imao tu čast, tako da evo, ovo je velika investicija s kojom ćemo, sam uvjeren, znati raspolagati. Nakon toga održana je svečana sjednica općinskog vijeća na kojoj je brojne goste i uzvanike pozdravila predsjednica vijeća Kristina Gazec. U kratkom filmu sudionici su se podsjetili na najvažnije projekte u općini Dubrava, rekonstrukciju osnovne škole vrijednu 11 milijuna kuna, izgradnju mosta na potoku Črncu vrijednu 5,5 milijuna kuna, izgradnju kulturnog centra, reciklažnog dvorišta i početak izgradnje 53 km vodovodne mreže. O svemu tome načelnik općine Tomislav Okroša kaže: naš proračun je učetverostručen u samo 4 godine. Najviše zahvaljujući sredstvima Europske unije koja je osigurala hrvatska vlada na čelu s premijerom Andrejom Plenkovićem. Dubrava može i Dubrava će vam pružiti standarde koje zaslužujete. Dubrava je mjesto perspektivne budućnosti i mjesto koje vam nudi siguran i sretan život. Naš cilj je napredak. Tom cilju smo predani i tom cilju nastavljamo raditi. Sretan sam i ponosan kada se osvrnem iza sebe i kada vidim što smo sve zajedno napravili u protekle 3 godine za našu zajednicu, za naš dom, za našu Dubravu. Temelj naše budućnosti su naša obitelj, naša djeca, naši obrtnici, poduzetnici, poljoprivrednici. Svi vi koji svojim trudom i radom nesebično činite Dubravu boljim i sretnim mjestom za život. Hvala vam. Na realizirane projekte osvrnuo se i predsjednik sabora Gordan Jandroković. Dakle, to su
životni projekti. To je ono što će život ovoga kraja činiti boljim. I jako ohrabruje, rekao mi je načelnik, da ima više djece u vrtićima upisano nego prošlih godina u školi, isto tako da je više djece. Bez djece i novih generacija neće nam vrijediti ni ceste, ni željeznice, ni kulturni centri, niti vodovodi. Dakle, prioritet apsolutno jest demografska obnova i sve one sredine koje su uspjele preokrenuti trendove i idu u porastu broja novorođene djece, trebaju poslužiti kao primjer i svima. Čestitam naravno svima vama koji ste omogućili takve uvjete, čestitam posebno i danas onima koji su dobili nagrade općine Dubrava, koji su svojim zalaganjem, svojim trudom, svojim vještinama proslavili ovaj kraj. Evo i obitelj Pelegrin nisam znao da dolazi iz općine Dubrava, njima zaista kapa do poda na svemu što su učinili za hrvatski sport. Predsjednik Sabora govorio je i o koronavirusu. Ovo je prvo obilježavanje jednog dana općine ili grada na koje dolazim nakon krize povezane sa COVID-19. Tri i nešto mjeseca živjeli smo u uvjetima kakve nismo mogli ni zamisliti da bi nam se mogli dogoditi. Naglasio je da Hrvatsku očekuju velika sredstva iz Europske unije za prevladavanje svih problema nastalih korona krizom. Znači, radi se, neko je spomenuo danas, 150 i više od toga milijardi kuna u idućih 7 godina. To će nam omogućiti da kvalitetno, dobro prevladamo ovu kriznu situaciju i da osiguramo daljnji razvoj naše lijepe domovine. Ovdje se sad pokazuje kako je bitno da smo ostvarili i političku stabilnost u ovome mandatu i isto tako koliko je bitno da smo članica Europske unije. U ime Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Andreja Plenkovića sudionike je pozdravio ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman i otkrio detalj koji mnogi nisu znali. Zapravo mene isto i obiteljski veže, isto ovaj pitomi prekrasni kraj, ja bih rekao prigorski nekako, više nama, zahvaljujući moj pokojnom ocu, ono što je rekao načelnik, sigurno da, sigurno, i nadam se u nekoj svojoj mirovini da će se vratiti ovaj sigurni kraj, kao što je i cijela Hrvatska zapravo sigurna, sigurna zato što mi želimo da bude sigurna. Naša generacija koja ostavlja našoj djeci, mladeži, kada vidim ovdje mladež, hrvatsku mladež, onda sam ponosan jer onda vidim i vlastitu djecu. Ovo što je načelnik kazao, čestitam vam gospodine načelniče zapravo na ovom prekrasnoj prezentaciji kojom ste zapravo pokazali ste jednu važnu, ne samo simboliku, sinergija. Kad govorimo o sinergiji, zapravo vlada, svaka vlada jedne uređene demokratske države dužna je brinuti za socijalnu i gospodarsku sigurnost te države. A to upravo čini i ova hrvatska vlada. Uspjehe i realizirane projekte u općini Dubrava pohvalio je u svoje ime i u ime župana Stjepana Kožića, predsjednik Županijske skupštine Zagrebačke županije Mato Čičak. Drago mi je što visoku pozornost posvećujete mladima, da o njima jako brinete, jer to je ono ključno da ljudi u ruralnim područjima kakva su naša u Zagrebačkoj županiji ostanu živjeti i da im omogućimo da to bude lakše i jednostavnije. Ono što Zagrebačka županija nastavit će i u narednom periodu je svakako to da ćemo misliti o svim jedinicama lokalne samouprave, da ćemo i dalje pomagati. Puno se toga iz Zagrebačke županije što se tiče financija slijevalo ovdje kod vas u Dubravu, od škole, svih drugih projekata. Zajedno smo dobro surađivali kako bi popravili kvalitetu života. To ćemo svakako nastaviti u budućem periodu. Napravili smo rebalans proračuna zbog novonastale situacije, ali svakako smo vodili računa da ne budu zakinute jedinice lokalne samouprave, jer mislim da je to onaj ključ razvoja naše cijele županije. Načelnica općine Gradec i potpredsjednica Skupštine Zagrebačke županije Ljubica Ambrušec, govoreći u ime načelnika i gradonačelnika, istakla je kako je upravo Dubrava odličan primjer da su nam općine itekako potrebne. Kada netko kaže ne trebaju nam općine, mislim da je to nešto najgore rečeno, jer eto, od kad smo dobili priliku biti lideri u našim općinama i gradovima, naravno,
mislim da smo počeli stvarati velika dobra za cjelokupni narod koji obitava na našim malim ruralnim područjima. Doista je Tomislav jedan vrijedan i značajan primjer za tako nešto. Na sjednici su već tradicionalno dodijeljena i javna priznanja. Primili su ih Darko Vučinović za nesebično i jubilarno 100. darivanje krvi, Marijan Kajfeš za vrhunske sportske rezultate u streljaštvu na svjetskom prvenstvu u Rusiji i finalu svjetskog kupa u Dubravi, Ivan Borak za vrhunske sportske rezultate u streljaštvu na svjetskom prvenstvu, te Stevo Jagar za izuzetan doprinos i unapređenje vatrogastva na području općine, dok je zahvalnicom općine Dubrava nagrađen Zrinko Štefanac za dugogodišnji sportski rad u nogometnom klubu Croatia. Na svečanoj sjednici načelnik općine Dubrava Tomislav Okroša i načelnik općine Postira na otoku Braču Siniša Marović potpisali su povelju o prijateljstvu. Kolega Tomislav i ja smo zajedno gostovali na Dobro jutro na njihovom predstavljanju jedinica lokalne samoupravu. Tu smo se na neki način sprijateljili oboje mladi načelnici, eto iz iste stranke, pa smo eto na neki način, kako ni općina Dubrava ni općina Posera nemaju svoje gradove prijatelje, eto, pa smo na taj način odlučili se međusobno povezati. Što će to značiti konkretno, na kojim poljima ćete surađivati? Na razmjeni iskustava po pitanju europskih fondova, po pitanju komunalnog uređenja, po pitanju gospodarenja otpadom i raznoraznih sličnih stvari sa kojima se svi susrećemo, pa netko to riješi na ovaj način, netko na ovaj, ali eto ta razlika, ovdje je kopno, poljoprivreda, dolje je more, turizam i poljoprivreda, pa eto, uvijek je lijepo stjecati nova iskustva, vidjeti kako neki drugi to rade, pa taj način rješavanja problema prenijeti u svoju lokalnu samoupravu. Kako se danas osjećate u općini Dubrava? Jako se dobro osjećam, evo izuzetno mi je drago da sam došao ovdje, zaista prekrasnu, jednu prekrasnu općinu i eto, jedva želim ja i vas ugostiti dolje u naše prekrasno mjesto Postira. Spomenimo na kraju da je svečanu sjednicu svojom izvedbom himne otvorila Tara Sablić i zatvorila dobro poznatim hitom Abe I Have a Dream. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas iz općine Dubrava. Ostanite i dalje s nama. U sljedećim minutama panorame Zagrebačke županije vodimo vas u općinu Brckovljani. Zahvaljujući dobrim i pravovremenim preporukama Nacionalnog stožera civilne zaštite i u općini Brckovljani uspješno su se nosili s ugrozom koju je donio COVID-19, ističe na početku razgovora zamjenik načelnika općine Stjepan Horvat. Prvenstveno zahvaljujući dobroj organizaciji i našim građanima koji su se odgovorno u biti ponašali kao pojedinci u toj epidemiji. Što se tiče stožera civilne zaštite, mogu reći da smo bili vrlo dobro organizirani. Svaka uputa ili odluka koju je donio krizni stožer Republike Hrvatske i uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, mi smo promptno reagirali na svaku od tih uputa i odluka. Mogu reći da smo u roku sat vremena od objave određene upute bili potpuno operativno spremni da ju primijenimo. Kako je sama ugroza, odnosno pandemija, krenula, nabavili smo dezinficijense, rukavice, zaštitna sredstva za članove stožera i operativne snage civilnog stožera i to podijelili, te su se one koristile. Zatim, kako je koja odluka dolazila, tako smo je mi primjenjivali. Odluka o zabrani, o prestanku rada trgovina, jel tako, pa zatim odluka o dječjim igralištima, sprovodima i slično. Mogu reći da naše operativne snage su stvarno suvereno nosile sa provođenjem tih odluka. Patrole DVD-a, odnosno vatrogasnih postrojba koje su članovi operativne snage civilnog stožera, su bile svakodnevno na terenu. 3 puta se dnevno patroliralo, dali se odluke poštuju. Imali smo i pomoć i od policije Dugo Selo koja je kontrolirala mjere koje su bile, ajmo reći, malo strože propisane poput samoizolacije ili tome slično. Moram zapravo pohvaliti najviše operativne snage koje su direktno provodile mjere i patrolirale. To su naša dobrovoljna vatrogasna društva. Bez njih kao jedinica lokalne samouprave zapravo bi bili nemoćni
i ne bi imali kapaciteta da bilo što poduzmemo. Isto tako naše udruge Crveni križ koji je stvarno nesebično vikendima su radili, noćima su radili, pripremali i namirnice i one pakete za recimo za osobe koje su bile u samoizolaciji, jel tako, pa nisu smjele van iz kuće, dostavljali su hranu, potrepštine. Isto tako moram pohvaliti i naše djelatnike općine Brckoljani u vrijeme propusnica kad su se izdavale još i ručno prije nego što su sve propusnice uvedene. Vikendima su primali zahtjevi, bilo koje doba dana i noći su se obrađivali, mi smo tu imali određena dežurstva, tako da neko uvijek bude dostupan. Zamjenik načelnika istaknuo je i dobru suradnju s gradom Dugo Selo i općinom Rugvica. Evo, i njih bi pohvalio, dobro smo koordinirali zapravo nas troje, s obzirom da živimo na istom području, jel, i ajmo reći da smo kao nekako administrativno središte, jel, da jedni drugima gravitiramo na svakodnevnoj bazi. I još jednom naglasio kvalitetno ponašanje svih stanovnika Brckovljana. Ono što je zapravo najbitnije, ništa od toga ne bi bilo moguće da se naši građani sami po sebi nisu odgovorno ponašali. Tako da stvarno evo mogu se zahvaliti svim našim građanima, nismo imali niti jedan, ajmo reći, incident ili nekakvih dojava gdje smo morali reagirati ili mi ili policija vezano uz mjere koje su propisane. Naši građani su se stvarno odgovorno ponašali i ozbiljno su shvatili, zato smo uspjeli prebroditi ovu krizu. No uz sve poduzete mjere, nažalost, u Brckovljanima je jedna osoba i preminula od koronavirusa. Nažalost, u našoj općini smo imali jedan smrtni slučaj, jedan naš izuzetan, ugledan i istaknuti član naše zajednice i poduzetnik, kolega i prijatelj je preminuo, nažalost, uslijed zaraze sa virusom COVID-19, tako da ovim putem evo želim još jednom izraziti sućut obitelji i rodbini u ime općine u svoje osobno. A kako je radio stožer civilne zaštite općine saznali smo od načelnika Igora Grgošića. Pa evo, kad je to krenulo, naravno sve smo slušali upute nacionalnog stožera, kako su oni spuštali sve na manju razinu na županiju, tako je županija na općine i gradove, tako smo mi odmah reagirali, isto tako i po tome se radilo, naravno uz obilaske, uz sve ostalo što je bilo potrebno da bi se to održalo. Pa sama ocjena stožera je ta da svi smo mi skupa, nismo se nikad našli u toj situaciji, tako da smo se usput kako smo i radili, tako smo se i učili. I nova iskustva neka stekli, sad bi bilo lakše. A naravno najveći teret podnio je sam stožer i djelatnici, znači općine Brckovljani koji su danonoćno radili i na propusnicama i na svemu ostalom da bi sve štimalo. Što je bio po vama najteži dio? Pa onaj dio kad je to krenulo, znači sam potres kad je bila čitava panika oko virusa i potresa, znači kad se nije znalo više šta da prije krenemo i taj dio je, mislim, bio najgori. Načelnik stožera također posebno izdvaja angažman lokalnih vatrogasnih društava. To je znači koji ima 5 DVD-a, koji su stvarno u najžešćem dali sve od sebe, odvojili se od svojih obitelji i vršili redovite obilaske. Isto tako su i nismo se mogli naći niti sa sastanke imati, pa smo sve preko putem telefona rješavali i sve je funkcioniralo onako kako treba, tako da njima najviše hvala kao operativnoj snazi stožera općine Brckovljani. Bude li drugog vala, u Brckovljanima će ga dočekati spremnije nego ovaj prvi. Priprema se neki za novi val, znači ne zna se da li bude ili ne bude, ali pripremamo se i mi. Evo isto tako smo već neku opremu naručili i za potrese i za virus, znači sama nosila za izvlačenje, oprema za prvu pomoć i sva ostala oprema koja je potrebna za potrese. Isto tako ćemo i na obuku poslati za izvlačenje iz ruševina vatrogasce da bi mogli kvalitetno reagirati ako, ne daj Bože, dođe do toga.
Evo, posebno bi se zahvalio znači svim stanovnicima na području općine Brckovljani koji su stvarno dobro reagirali na same sve te i potres i virus ovoga i pridržavali su se, nije bilo puno intervencija da se moralo opominjati. Evo, još jedanput im se puno zahvaljujem i nadamo se da neće više trebati da tako postupamo. Još jednom se dokazuje da jedinice lokalne samouprave trebaju pomoć udruga, jel tako? Prvenstveno se to odnosi na dobrovoljna vatrogasna društva koje su zapravo operativne snage i službene i neslužbene i za pomoć i za kontrolu. Tako da evo, hvala im još jednom, kao isto kako i Crvenom križu, te ovim putem mi apeliram i na mlade u našoj zajednici da i dalje pristupaju i volontiraju u takvim udrugama, jer zapravo čine korist sa široj zajednici i mogu pomoći evo i u spašavanju života evo i u kontroli zapravo ovakve jedne krize. A nakon zatvaranja gospodarstva, općina je brzo reagirala i na općinskom vijeću donijela niz mjera iz svoje nadležnosti kako bi pomogli poduzetnicima i gospodarstvenicima te stanovnicima općine. Tako da smo mi donijeli jedan paket mjera vezano uz oslobođenja određenih davanja na neki period, pa evo mogu spomenuti neka recimo poput komunalne naknade gdje smo donijeli smo odluku da onim poduzetnicima, odnosno obveznicima plaćanja komunalne naknade za poslovni prostor i građevinsko zemljište koje služi obavljanju poslovne djelatnosti, a istovremeno kojima je obustavljen rad i oslobodili su se u potpunosti plaćanja drugog obroka komunalne naknade koji obuhvaća razdoblje od 1.5. do 31.8. Oni obveznici plaćanja kojima nije u potpunosti obustavljen rad, oni su se oslobodili recimo isto tako 50% toga istoga. Isto tako donešena je odluka u sklopu iste odluke komunalna naknada se odobrila, znači odgoda plaćanja do kraja godine, za to vrijeme se neće ni kamate zaračunavati i tome slično. Posebno se razmišljalo o roditeljima djece u vrtićima. Da se roditelji oslobode plaćanja cijene vrtića u 50% za ožujak 2020. 100% za travanj, a za svibanj i nadalje, ako se ne promijene uvjeti boravka, 100% isto tako za djecu koja ne pohađaju vrtić. Ne? A za onu djecu koja pohađaju vrtić, roditelji će plaćati cijenu vrtića razmjerno broju dana provedenih u vrtiću. Isto tako još smo donijeli u sklopu ove odluke još niz mjera, poput vezano uz porez na potrošnju, uz komunalni doprinos, ovrhe i tome slično. Mislim, građani mogu više detaljnije pročitati o tome u službenom glasilu. Kaže zamjenik načelnika općine Brckovljani Stjepan Horvat i na kraju ističe. Ove mjere koje smo donijeli u sklopu pomoći našim gospodarstvenicima i građanima, iskreno se nadam da će pri pomoći našim građanima i poduzetnicima da se oporave od ove krize u skladu sa našim mogućnostima. Nisu sad te potpore mjere revolucionarne, ali tako da nam se sad treba neku posebno zahvaljivati, ali evo i to je mali doprinos koji mi kao jedinica lokalne samouprave možemo učiniti da građanima olakšamo, da lakše prebrode ovu krizu. Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, hvala što ste bili s nama i ove srijede. Gledajte nas ponovno za 7 dana u ovo isto vrijeme. A do tada, lijepo vas pozdravljamo.